2.12.2014. Evo idem baciti pogled u kakvom stanju ove sadnice. Zove nema problema u ovome stiropolu. Ove super. Ovo čaša je ostalo. Znači nemamo i sad trenutno gdje posaditi. Biće. Evo ove su. Ove sam baš ja probao. Nešta. Znači posadio sam i prije dva i pol mjeseca. Znači, evo. Da vidimo ovo. Tek su počele izlaziti žile, jer je ovaj hladnije, nije kao ljetos. Tu nisam ni zatvorio ovu južnu stranu, nisam ni onu sjevernu sa najlonom, znači samo je stavljen onako najlon od ozgo. A ovdje imamo zatvoreno. Mogu se tu vidjeti lijepo žiljice.